U jednom od kodeksa koji se čuvaju u samostanu Male braće uvezan je i rukopisni sveščić splitskoga podrijetla u prijepisu iz 1560. A u tom sveščiću nalaze se, kako je potvrđeno, autorska djela oca hrvatske književnosti Marka Marulića. To je djelo poznato od 1880. da njemački veliki profesor August Leskin, filolog i slavist, je izdao Život svetog Dujma u Leipzigu 1880. Ali nikoga nije povezivao sa Markom Marulićem. Međutim, kad sam čitao latinske vite koje je objavio Daniele Farlati, onda je bio meni po jeziku jasno da je to već tada Male. To sam ja znao prije 10 godina. Međutim, nije bilo reakcije na to moja saznanja. Radi se o životopisima svetoga Dujma i svetoga Staša, uz opis prijenosa njihovih tijela i solina u Split. Postoji još mnogo Marulićevih djela i na latinskom i na hrvatskom koja su sačuvana samo u rukopisima, a ususret 500. obljetnici njegove smrti 2024. godine nastojat će se objaviti barem neka od njih. A vidit ćemo koliko ćemo uspjeti do te godine, jer malo je ljudi koji su spremni oko toga raditi. Treba znati uvijek izravno i latinski i hrvatski, jer Marulić je bio humanist par excellence za čitavu Europu u to vrijeme, jedno vrlo važno ime, a ne samo za Split i Dubrovnik, iako su to bili u određeno vrijeme centri svijeta. Sudeći prema broju i vrijednosti Marulićevih djela koja se nalaze u samostanu Male braće, a među kojima se osobito ističe jedan od dva sačuvana hrvatska prvotiska Judite iz 1521. može se zaključiti o velikom zanimanju za njegovo djelo i u Dubrovniku. S tim je Dubrovnik sa Splitom nerazdvojivo povezan. A ja mislim osobno, Dubrovnik je ne samo kao hrvatska Atena, nego kao jedno od velikih hrvatskih središta, sve hrvatski, kažem, grad i kulturni grad, ali i srce kulture. Međutim, preko Marulića je i sve evropski, jer je i Marulić tu nešto doprinio. Hrvatska je kultura u Marulićevo vrijeme bila veličina i u puno širim okvirima od lokalnih, pa je stoga i danas iznimno važno otkrivati njezine razmjere i značaj.